dođi duše sveti. Ja sam zaručnica duha svetoga. Moja moćna služba posrednice između vas i mojeg sina Isusa osobito se vrši tako da vama u obilju ishodimo od oca i sina duha ljubavi. Tom božanskom vatrom mora biti obnovljena i preobražena crkva. Tom vatrom ljubavi čitav će svijet postati nov. Pod njegovim moćnim životnim dahom, napokon će nastati nova nebesa i nova zemlja. U cenakulu mojeg bezvješnog srca spremite se da primite tog božanskog duha. Otac vam ga daje da vas intimno pridruži svojem životu i da bi u vama na sve savršeniji način mogla zasjati slika sina koji mu je vrlo omilio. Isus vam ga priopćava kao najdragocjeniji plod samog svojeg otkupljenja, kao svjedoka svoje osobe i svoga božanskog poslanja. I u ovoj dalekoj zemlji u kojoj sam te dovela da održavaš cenakule s tolikim mojim sinovima, vidiš već raširano evanđelje po dragocjenom djelovanju misionara. Sada sav svijet mora biti doveden do punine istine Isusova evanđelja, do jedine crkve koju je Krist htio i osnovao, a to je zadaća duha svetoga. Crkva se njegove božanskoj vatri mora otvoriti tako da, potpuno očišćena, bude spremna primiti sjaj njegovih novih duhova u pripravi za drugi, slavni dolazak mojeg Sina Isusa. Danas vas pozivam da svi uđete u cenakul mojeg bezgješnog srca u očekivanju da u punini primite duha ljubavi koji vam je od oca i Sina dan za dar. Moje bezgješno srce zlatno su vrata, kroz koja prolazi taj božanski duh da bi stigao do vas. Zato vas pozivam da često ponavljate Dođi duše sveti, dođi moćnim posjedovanjem bezgješnog srca Marije tvoje ljubljene zaručnice.